Eto, krenimo se Dinamo. Znači, Dinamo je još jedanput prezimio u Europi ako je zima još uvijek kalendarski no. tu. Ovaj, susreti protiv Sevilje definitivno je španjolski klub uh, favorit. Evo Sevilla je trenutno druga momča Španjolske La Lige, samo četiri boda iza Reala, čak jedanaest ispred Barcelone i atletika. Uh, naravno, nije dinamo bez šanse, ali kako se postaviti u toj prvoj utakmici? ne postoji tu prva druga utakmica. To je jednostavno se mora odigrati na visokom nivou i, i organizacije i igre i koncentracije i, i normalno opće glupo razgovara o želji, volji i borbenosti da. i tako dalje. Jel, to, je, to se podrazumijeva i to ja ne sumnjam u Dinamo u Momčad. znači, što se toga tiče, moraju i moraju naći snage, izaći iz, iz obrane često, jako često, makar svaki drugi treći napad izaći van i pokušati nešto napraviti, jer samo će tako se vilju dovesti u neku malu nesigurnost. Ako im dozvole da imaju preveliku premoć i pritisak i tako dalje, onda ćemo imati velikih problema. Jav. Da. Ključ je znači ne, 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 ne zabiti se gomanu u kilo, kako bi se rekao. Apsolutno, pa mora se, mora se ići igrati nogomet. Tu nema nikakve dileme danas u svijetu. Onaj ko ne igra nogomet, taj može imati sporadični rezultat, ali ne može imati rezultat na, na, reklo bi se, na duge staze. Je. je li onda Dinamo u takvoj utakmici potreban onaj pravi Petković koji može zadržati loptu? Apsolutno, i... apsolutno. Bet Petkovića je Dinamova momčad slabija. Petković jednostavno mora dati od sebe najviše ako igra, bez obzira koliko igra i šta igra, mora dati najviše ili jako značajan faktor za Dinamovu igru. Da, bez da... obzira što imamo svi svoje primjedbe oko njegovog načina igre i tako dalje, ali on je previše značajan igrač. Da, znam da se ne volite miješati trenerima uh, koje vode Momčar, ali de facto bi stavili Petkovića ispred Andrića u ovoj, ovoj utakmici. Pa ako je spreman, u svakom slučaju bi. Andrić je uh, pokazao jednu jednu, možda čak i za većinu, neočekivan napredak iz nečega što je još prije tamo u proljeće još bilo negdje, Bog te pita gdje, negdje je ispod zatomljeno negdje, jel? niko nije više na njega računao na, za ozbiljne stvari. Jel? I on je to dokazao svojim radom i svojim treningom i željom i voljom kako, kako to obično bude kod takvih igrača, jel, i on zaslužuje apsolutno povjerenje, ali Petković je nešto drugo, jel? Petković je neka druga dimenzija u tom smislu i na takvu jednu utakmicu, pogotovo u početku, ja bi uvijek išao sa Petkovićem. Da. mu će nedostajati kartonirani Mišić koji se isto pokazao, isto možda pomalo neočekivano jako važan dio veznog reda. Pa Mišić je najvažniji igrač Dinamo veznog reda. Tu nema nikakve dileme. Mišić je reprezentativni kalibar. Ne znam zašto ga, zašto ga ne vide na taj način, jer njegove tehničke i taktičke uh, mogućnosti su... Uh, nema ni jedan vezni igrač u Hrvatskoj ligi, ni približno to što Mišić ima. To je sigurno. Tu nema da. nikakve dileme. I Dinamo igra bez Mišića je sasvim nešto drugo. To je 100%. Da. Može ga se nadomjestiti kao i svakog igrača, naravno. Jel? Ali što se tiče organizacijskih sposobnosti, njegove brzine e, viđenja, pregleda i tako dalje i tehnika koju on to onda realizira i jednom i drugom nogom to je nešto što nijedan igrač nema. I on je došao u Dinamo nekako malo ispod radara pa se stvarno nametno kao vrhunsko pojačanje. Pa dobro, Dinamo je bio tu što se tiče Mišićevog slučaja jako korektan uzeo dok još nije bio zdrav. Jel? Da. I tu su oni jedni i drugi podne, podnijeli teret oporavka i, i toga svega i tu nema nikakve dileme od Mišića, smatram i, i vraća to na pravi način i on je okej, okay, tu nema dileme. Da. Vjerojatno će Gojak dobiti prednost u odnosu na Bulata. A to, je, to je jedno, jedno, jedno pitanje koje, koje ja ovaj, uh, sam načio, jel da, da, da jednostavno Kopeć silom ili milom mora, mora rotirati malo više igrača u i u veznu liniju i u drugim pozicijama. Jer neće moći ovi igrači, svi koji sada igraju već uh, uh, praktički dvije, tri utakmice, koliko igra se sada već praktički. I... Momčad je ista, ista na dlaku skoro, jel? Da. Ne mogu oni to iznijeti sve, jel, To je jednostavno nemoguće. Jer sad će biti naj... da. ti teški odnosi Mora se. Mora se proširiti kadar igrača koji će to iznijeti. Da. Kad smo pričali smo i a kako vam se sviđa ova njegova nova uloga u ovom Kopićevom proljeću gdje je više napadačkih orijentiran, nije, nije toliko na krilu koliko je dobro opet, opet on radi po cijelom terenu što je za mene i dobro ako će to stalnost biti jel, da. da sad igra tu neku drugu špicu ili šta ja znam onda je to pitanje vremena koliko će mu treba da se 100% posto adaptira na to jel, to nije to baš bez na njegovo iskustvo nije baš jednostavno, ali s druge strane dobit će ono što sam mu ja i na neki način jedan put, dva put i rekao u smislu njegove igre. Jel? Dobit će raznovrstnost u igri koja mu je na krilu ipak manjkala. Jel? Na krilu se previše bazirao samo na dribbling i šut, što ljudi prepoznaju vrlo brzo i zatvori isto tako i Lovrići, što ja znam takvi igrači. Jel? To se brzo prepozna i to se zatvori u, veliki, u visokim uvjetima kao što se sada, to je Sevilla sada gotovo nemoguće. Jel, pustite sada Tottenham i ono što se dogodilo jedan put, to se događa jedanput put i igrač koji to zna iskoristi, taj je vrhunski igrač, u nema dilema. Ali se to neće događati ni u Hrvatskoj ligi više. Jel? Tako da ova pozicija mu može, može, koristiti da razvije svoje sposobnosti malo taktičke u smislu nuđenja, otkrivanja i dolaženja u gol šansu u drugim uvjetima, a ne samo onim da. početnim njegovim. Jel? A Dinamo ovim susretima sa Sevilljom ne može očekivati da bi ih Sevilla podcijenila jer Dinamo već realno... Nema tu pocijenjivanja, to je preozbiljna stvar. Na koncu Dinamo je i od Vilja Reala prošle godine ispao u redu, pokazuje bilja Real da je snažnija momčar i tako dalje, ali da je Dinamo imao snage da bude na svom najvišem nivou, pitanje da li bi ispao od Vilja Reala. Znači, pobjedama sa onim svim evropskim i Tottenhema i tako dalje, Dinamo je pokazao da nema tu mjesta podcjenjivanja, Toliko ko to napravi, taj nije normalan. Je. Da, a, a Sevilja se i nije poznata kao takvom momče, jer ona ima velikih iskustava i uh, u Evropskoj ligi. Jedno vrijeme se kao navodno pričalo da se promijeni ime Evropska liga u Sevilla liga. Da, <laughs> Koliko su sve ali to skupaj. Oni su preozbiljni u tome, tu nema da uvijem. Da, a i vidjet ćemo, imat ćemo priliku vidjeti na Maksimiru Rakitića. Pa dobro, ajde, hvala Bogu. Da da konačno i Rakitić dođe ovdje da igra. Dugo ga nismo vidjeli, reprezentacije ga više nema i on je jedan od naših velikih igrača i tu nema dilema. Da. Evo, još jedno glupo pitanje. S kojim bi rezultatom bili vi zadovoljni iz Španjolske? <laughs> pa teško reći. Ja, ja mislim da, da rezultat... Pa ne bi smjeli izgubiti, pa bi ajde, čovjek bio onda zadovoljan, jel, ajde. Ili ako se izgubi, da se izgubi s jedan razlike, da se zabije gol nekakav, pa je to uvijek je takav neki odnos, stimulans za, za uzratnu utakmicu, kažeš imamo šansu, imamo ovo, zabit ćemo gol, pa ne moramo primiti ili tako dalje. Znači, jedan rezultat aktivan koji momčad će držati u tonusu do, do uzrata. Evo.